Vidimo da vlada nije sposobna, kako oporba tvrdi, ni apsorbirati sve milijarde koje su na raspolaganju iz Europske unije. Vaš komentar na ovaj rebalans? Pa mislim da je to pokazalo da još uvijek administracija nakon 7 godina korištenja EU fondova, da još uvijek zapinje. To se vidi i po ovome fondu solidarnosti, kroz fondu, kroz MPO, znači brojni su instrumenti što se tiče Europske komisije za financiranje proračuna, i kada imate toliko smanjenje, svakako je alarmno da službe, odnosno koje provode sami taj program, da tu dolazi do ozbiljnog zapinjanja i da tu sigurno vlada mora mijenjati politiku upravljanja sredstvima da brže koriste fondove. Vidimo da su i povećani prihodi od 5 milijardi. Građani će dobiti paket pomoći mjera pomoći u iznosu od 1 milijardu. Ima tu više prostora, naravno. Apsolutno, znači ovo je pokazalo da je država najveći dobitnik u inflaciji. To je sad prikazano kroz ovaj rebalans proračuna, ali nemojmo zaboraviti, od zadnjeg rebalansa proračuna prije nekoliko mjeseci porezni prihodi su narasli 4,5 milijarde kuna. Tolika je veća potrošnja bila i za vrijeme turizma, tolika je veća potrošnja bila i u svim segmentima, i u energetici, i u drugom dijelu, tako da je vraćeno 1,2 milijarde, ono koliko će građani dobiti na račun, znači kada se taj dio gleda. Znači koliko su građani uplatili su 5 milijardi više, koliko će građani dobiti, dobit će 1,2 milijarde na svom računu. Znači kada se gleda te transakcije, to je sigurno znak da se ima dodatno prostora pomoći onima najugroženijima. I za kraj, sredstva koja su nam na raspolaganju za obnovu, rok je do početka srpnja, hoćemo li to iskoristiti ili će biti slično sudbina s ovim? Pa nažalost, već smo prvi put imali produženje, ono ko u košarci, pa su dali određeni rok dodatni, i taj dodatni rok se sada kroz ovaj rebalans pokazuje da ne možemo iskoristiti. Znači imamo ozbiljan problem funkcioniranja obnove, i mi smo nedavno čuli kako Hrvatska može biti primjer obnove u Ukrajini. A mi ne možemo obnoviti zgrade koje su već 3 godine u Zagrebu, tu na našem, znači, području. Imamo sredstva, ima građevinske operative, znači cjelokupni proces je tu osiguran, ali uvijek nigdje zapinje. Znamo da je bivši šef fonda za obnovu otišao, pa je došla nova šefica, mijenjaju se kadrovi, ali jednostavno operativno ne funkcionira. I to zapravo pokazuje našu administraciju. To je zapravo realna administracija kada ljudima fali da se obnovi kuća, a njima je još uvijek kontejner. I to niko ne može objasniti zašto to tako. Ako možete samo još jedno pitanje, spominjete inflaciju, posljedice na građane. U kontekstu toga, koliko uopće je zaštitila, recimo, građana ova priča sa dvojnim iskazivanjem cijena? Strahovali smo prije 6 mjeseci najviše od nekog inflatornog udara zbog uvođenja eura. Može li se sada dogoditi da se taj problem ipak provuče ispod radara, naprosto zbog okolnosti koje dramatično sve maskiraju? Pa gledajte, ovo se iz dana u dan mijenjaju, znači, okolnosti što se tiče cijena. Sada vidimo, danas čitamo da su cijene plina na nula. A INA je nabavljala plin po 120 eura po megawatt satu. Pogledajte šta se to događa u samo nekoliko mjeseci. Ja moram priznati da sam začuđen da je INA, odnosno HEP, punio skladišta okoli, pitajte i po koliko su skup punili, po 120 eura po megawatt satu. Danas su informacije da stoje tankeri i da je cijena plina nula. Što znači da će HEP, zato što je morao puniti prije nekoliko mjeseci skladišta po 120 eura, danas je u nekoliko mjeseci nula, samo u nekoliko mjeseci izgubiti milijarde. E sad neko mora meni priznati iskreno, ja ne znam šta se ovdje događa, objasniti šta se ovdje događa. Kako je prije 3 mjeseci je bilo 120 eura, danas je nula, i to je jedan potpuni kaos što se tiče tržišta energenata, što se tiče uopće punjenja skladišta i što se tiče kontrole cijena. Znači to više nitko ne zna koje je ovdje normalno. Pogledajte koliko su danas cijene električne energije. Pale su 3 puta u odnosu prije 2-3 mjeseca. Ko zarađuje na takvim razlikama? Netko ozbiljno zarađuje. Netko će ozbiljno zaraditi na HEP-u.
Nek javno kaže vlada tko je to sad zaradio na HEP-u, jel? Koji je morao puniti po 120 eura, a danas je nula. Jel? Ko je to uzeo u 3-4 mjeseca milijarde? Vrlo jednostavno, znate, i država je dala jamstva za to. Jel? Znači, javni novac je dan za to. Jel? I u 3 mjeseca tolke novce izgubiti na temelju proračuna koji će morati u konačnici HEP snositi na sebi, nek samo kaže tko je zaradio, jel? Na tržištu. Jel? Pa onda da vidimo kako funkcioniraju ovi ekstra profiti i tako dalje, ove sve mjere. Jel? Toliko o kontroli cijena, toliko o kontroli tržišta plina, toliko o kontroli tržišta energenata, potpuni kaos. Ali samo nek javno kažu ko je sad zaradio na HEP-u. Jel? Znamo ko je zaradio na INI, to znamo, sad ko je zaradio na HEP-u. Jel? Ako možda što vam jedno kratko pitanje, premijerova najava o povećanju minimalnih plaća, kako gledate na taj potez? Bi li možda bilo logičnije da se podigne neoporezivi dio dohotka pa da ljudima automatski rastu te minimalne plaće ili je možda ovo zaista najbolji model koji se mogu povećati? Pa više puta sam zagovarao povećanje neoporezivog dijela dohotka, jer to znači automatski povećanje velikog dijela plaća nego što se vlada koristi neoporezive primitke. Jer neoporezivi primici ovisi s jedne strane o dobroj volji poslodavca hoće li vam dati nagradu, bonus ili nešto treće, ja, u obliku tih neoporezivih primitaka i nemojmo zaboraviti da se tu ne plaća ni mirovinsko ni zdravstveno. I onda kad dođete u zdravstveno reći da imamo tako niske mirovine. Ja. Povećavanje neoporezivog dijela dohotka pomaže s jednim najvećem dijelu građana, a onda se u tom dijelu povećanje neoporezivog dijela diže i osnovna minimalna plaća na taj dio neoporezivog dijela. Ja. Mislimo da je to puno bolji model nego ovakvog dijela gdje se koriste neoporezivi primici, gdje ostavljamo na slobodnoj volji poslodavca hoće li netko me povećati plaću ili neće.